Zovem se Marko Dolenec, rođen sam 28. siječnja 1996. godine u Koprivnici. Bio sam mamin poklon za rođendan, jer samo dva dana kasnije je i mamin rođendan, tako da si bolji poklon nije mogla poželjeti. Bio sam zdravo dijete koje je već tada voljelo puno papati, živio sam sa mamom i tatom u kući koju su iznajmili. Nije bilo nešto, ali bio je krov nad glavom. Moji roditelji su se vratili iz Austrije gdje su živjeli i radili, ali zbog nekih gluposti koje je napravio moj otac, bio je deportiran i eto nas u Hrvatskoj. Majka nije radila u to vrijeme, već se brinula za mene i kućanstvo. Otac je bio vrsni keramičar faseder, ali nekako mu nije polazilo za rukom da pronađe stalan posao. Vrlo brzo nakon mog rođenja, mama je ponovo bila u drugom stanju. Planirali su tako da imaju dvoje djece isto godište, a da nisu blizanci. Međutim, liječnici su poremetili plan, pa se moj brat Ivica rodio samo dva dana nakon nove godine, a trebao je za Božić. Zbog tih istih liječnika, moj brat je zamalo izgubio život. Ali na svu sreću, sve je dobro završilo. I tako ja više nisam bio sin jedinac. Malte ne bili smo ko blizanci, a mnogi su mislili da jesmo. Radili smo zajedno svašta i bilo je lijepo imati brata. Međutim, nije bilo sve tako lijepo. Mama je uvijek bila s nama i uz nas, ali ne i otac. Krenulo je sve naopako. Bilo je alkohola i obiteljskog nasilja. Ubrzo je mama bila opet trudna i neplanski brinula se kako da će sa troje djece, a situacija nije bila sjajna. Sreću, mama je imala brata i šogoricu koji isto nisu imali lagan život, ali zato smo bili jedni uz druge i pomagali si uzajamno. Ujak je u to vrijeme imao tri kćeri s kojima smo se uvijek voljeli igrati. I tako rodio se još jedan brat, Luka. Vrijeme je prolazilo, situacija u obitelji je bila sve gora, tako da je majka odlučila napustiti oca, pokupila je nas troje, tri kofera, dječja kolica, neke dokumente i samo nekoliko kuna u novčaniku. Pobjegla je u sklonište za žene. U tom skloništu skrivale su se žene sa djecom koje su bježale od obiteljskog nasilja. Tko bi rekao da tako nešto postoji? Zanimljivo. Nije to bilo toliko loše, bilo je veselo, uvijek smijeha, nije bilo galame ni tučnjave, išli smo u šetnje, dječja igrališta, pa na kolače i sladoled. Najbolji je bio kod Vinceka u Ilici. Niš bez sladoleda, zapravo ništa bez hrane. Nakon nekoliko mjeseci preselili smo se u stan, ali nažalost ne zadugo. Mama je ostala bez posla, morali smo iz stana van, ali kuda, pitala se mama. Tada je odlučila nas ostaviti kod oca dok ona opet ne stane na noge kako bi se mogla brinuti o nama. Ipak otac je imao krov nad glavom, misleći bar nećemo završiti u domu ili ne daj Bože na ulici. Bit će sve okej, dok se ne nađe posao i stan za sve nas. Me dragi moji šniteri, trajalo tri duge godine gdje je mama pisala prigovore, žalbe, molbe, socijalnim službama, čak je i pisala i novinama. Nekako svojom upornošću je uspjela. Otac je tada završio u zatvoru, a mi konačno kod mame, kod koje nas je dočekala i sređena soba, samo za nas. S vremenom smo dobili svoj prvi kompjuter, bila je to velika i teška kutija, nema veze, bitno da je bio naš kompjuter. U međuvremenu krenuli smo Ivica i ja u školu i to razdoblje života neću nikad zaboraviti, jer tada smo dolazili iz sela u grad i naravno imali smo problema sa dijalektom. Pričali smo kako se priča na selu i to je djeci iz grada bilo smiješno, pa smo više puta bili ismijavani zbog samog načina komunikacije, no... Ja im nisam ostao dužan, pa sam im vratio, ali duplom. Stop nasilju. No, u međuvremenu, mlađi brat Luka kreće u malu školu. Moram priznati da ni on nije bio neka dobrica, pa je mama bila u školi svakoga dana. Dobro, nije smiješno, ljudi. Da nastavimo sa pričom. Mama je radila nekad dva, nekad i tri posla kako bi nam priuštila sve što nam je trebalo. Pa čak i više od toga. Stvarno se je trudila sve nam pružiti. Ja sam bio zadužen da pazim i brinem za braću kad nje nema. Zamislite, ja sam bio glavni. Nije bilo nimalo lako sa dva mlađa brata, ali uvijek smo bili složni kad je trebalo napraviti neku glupost. Znači, nije bilo dobro.
Bili smo čak neko vrijeme i na čuvanju u dječjem domu dok je mama radila. Jer bili smo dosta živahni i jednostavno možda nam se nekad i nije vjerovalo. Pa bi nas ona nakon posla pokupila. Nije bilo lako ni njoj, a ni nama. Bio je to dosta težak period mog, našeg života. Već polako dolazimo do upisa u srednju školu. U to vrijeme kad sam završavao krizmu, dobio sam veliku želju da postanem svećenik. Tada sam razgovarao sa svojim svećenikom koji je zapravo i pomogao mi da dođem do tog upisa. Jer, nisam imao neke bodove za upis. A za sve vas koji ne znate, to je upis u klasičnu gimnaziju, jednu od najtežih gimnazija. Možete to zamisliti. No ubrzo prilikom upisa sam se prestrašio i odustao. A na kraju nisam upisao tu školu, već sam upisao za soboslikara ličilaca. To me je jedino i zanimalo u to vrijeme. Tim sam se poslom i bavio kad sam završio školu, ali sam ubrzo izgubio volju nekako jer posla ima, ali uvijek se nadaš da li ćeš biti plaćen za isti. A radilo se više od 10 sati dnevno. No u međuvremenu rodio se još jedan brat. Pogodite. Haha, bio je to jako. No, da budem iskren, ja u to vrijeme nisam bio uopće oduševljen što je mama trudna i to što ću dobiti još jednog brata. No, s vremenom sam prešao preko toga i sad ga volim više od svega. Samo 2 mjeseca kasnije umro je otac. Bio sam bez emocija, kao i danas, jer neke ružne stvari koje je on uradio su mi neoprostive. Bilo je jako teško, toliko teško da smo zbrajali lipe da imamo za kruh. A on se u to vrijeme opijao. No, gledajmo to sa vedrije strane. Naučio sam lekciju kako zapravo ne treba biti i da je obitelj sve na svijetu. Mlađi brat Ivica nakon škole odlazi raditi na more kao kuhar, mama za njim kao konobar. A ja počeo igrati igrice u to vrijeme i sa bratom Lukom se brinuo o mlađem bratu Jaku. Bilo je to jako zabavno, naporno i ogromno iskustvo za nas. Nakon sezone, mama je bila primorana otići van Hrvatske raditi kao njegovateljica. Brat Ivica se vraća s mora i ubrzo saznajemo da boluje od dijabetisa, tipa 1, što je bilo jako zastrašujuće, pa čak i dan danas je tako. Moja prva ljubav prema igricama, snimanjima rasla je sve više i više. Uvijek sam imao želju zabavljati nekog i izmamit nečiji osmijeh svojim glupiranjem. To je i danas, obožavam to. Posvećivao sam svoje vrijeme koliko god sam mogao. No, nisam spomenuo svoje prve ljubavi, ali to nije ni bitno. A ono, tipični ljubavi kao i kod svih, ništa posebno. Brzo mama upozni svog današnjeg muža, mog očuha i selimo se za Austriju. Svašnim slučajno, zapravo ja nisam htio ići nigdje, već nisam imao drugog izbora. Jer šta? Marko nije imao posao tad. No već drugi dan u Austriji idem na razgovor za posao u istoj firmi, odradim probni rad, šefovima se svidjelo što sam marljiv i počeo sam raditi. Nakon prve plaće odlučio sam kupiti brutalno računalo, mislim meni je bilo brutalno. I tako polako ja krenuo sa snimanjem i snimanjem svakodnevno, nakon 3 mjeseca moram dati otkaz jer papiri za koje smo svi mislili da su dobri, zapravo i nisu bili. Ako svega toga sam se u potpunosti posvetio snimanju, 24 sata sam provodio za kompjuterom i radio da bismo došli do ove veličanstvene brojke mojih šnitera. Neopisivo vam hvala za sve, jer ste me učinili sretnim čovjekom, kao što sam i ja neke od vas. Eto sad znate kako sam odrastao i kako je sve krenulo. Hvala još jednom i znajte, ništa ne dolazi samo bez ljubavi prema istom.